بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O poslaniće, kazuj ono što ti se objavljuje od gospodara tvoga. Ako ne učiniš, onda nisi dostavio poslanicu njegovu. Allah će te od ljudi štititi. Allah doista neće ukazati na pravi put narodu koji neće da vjeruje. Istino je rekao uzvišeni Allah. U ime Allaha, milostivog, samilosnog, hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, i neka je Božji blagoslov na Muhammeda, njegovu čistu porodicu i njegove uzorite ashabe. Neka uzvišeni Bog ovaj časni i svjetli mjesec učini mjesecom blagoslova, milosti i oprosta svim muslimanima svijeta. Naša tema je bila pokajanje. Što znači pokajanje? U prethodnim izlaganjima cijenjenim gledaocima i poštovanim prijateljima izložili smo da pokajanje u stvari podrazumijeva spoznaju sebe i spoznaju uzvišenog Boga. Čovjek je biće čija je egzistencijalna filozofija stvaranja Božje namjesništvo, to jest dosezanje Božjih svojstava, imena i djela. Čovjek treba njih dosegnuti, treba ih prihvatiti, treba ih manifestirati u poretku materijalnog svijeta i treba ih svima predstaviti. Uzvišeni Bog je svijet stvorio za čovjeka. On je za vas sve što postoji na zemlji stvorio. Dakle, sve što je na zemlji i samu zemlju Bog je stvorio za čovjeka. Zatim je svoju volju prema nebu usmjerio. I nebo i zakone neba je stvorio i stavio čovjeku na raspolaganje. Sljedeća stvar je da je čovjeku dao razumijevanje moći intervencije u poretku prirode. Kako ne vidite da vam je Allah omogućio da se koristite svim onim što postoji na nebesima i na zemlji? Dakle, Bog vam je pokorio nebo i zemlju i dao vam je moć da djelujete i vladate i da ih koristite, a s druge strane je u prirodu svijeta položio svojstvo predavanja i pokoravanja. Kako ne vidite da vam je Allah omogućio da se koristite svim onim što postoji na nebesima i na zemlji i da vas darežljivo obasipa milošću svojom i vidljivom i nevidljivom? Također, Bog uzvišen je radi korištenja i upotrebe ovog poretka svijeta, kako ograničenog materijalnog svijeta, tako i neograničenog nevidljivog svijeta, vama darovao vidljive i nevidljive vanjske i unutrašnje blagodati. Znači, dao vam je 5 perceptivnih osjetila. Možete vidjeti, slušati, kušati,
dodirnuti i tako dalje. Kako bi to bila priprema za dublje razumijevanje i analizu putem naučne i razumske sposobnosti čovjeka. Tako, u okviru ovih vanjskih percepcija možete prvo upotrebljavati koristi od prirode, to jest možete upotrijebiti one koristi koje se nalaze na površini ove zemaljske kugle za sebe. To je prvo. Drugo, u okrilju korištenja zakona ovog svijeta i korištenje mišljenja, volje, odlučnosti i sposobnosti vladanja prirodom, možete se zaštititi od svih prijetnji koje iz poretka prirode mogu biti usmjerene na vas, kao što su zemljotresi, bolesti, poplave i tome slično. S druge strane, analizom i kombinacijom zakona priroda i dijelova ovog materijalnog svijeta, vi možete ići i iznad granica ovog prirodnog svijeta. Vi možete učiniti ono što priroda nije u stanju stvoriti i možete otkloniti prepreke koje priroda nije u stanju otkloniti. Prema tome, svijet je u cjelini stvoren za čovjeka. To je što se tiče prirodnog svijeta i poretka. S druge strane, Bog kaže da je i nematerijalni svijet stavio vama na raspolaganje. Stavio vam je na raspolaganje i nematerijalna bića. Zar vam neće biti dovoljno da vam gospodar vaš 3000 meleka u pomoć pošalje? Prema ajetu, Bog u ratovima, problemima, nedaćama, vjernicima šalje 3000 ili prema drugom ajetu, 5000 meleka kao pomoć. Zatim, Kur'an kazuje da je ovo pomaganje samo radi smirivanja vaših srca. Znači, trebate znati da u ovom poretku svijeta postoji Bog i ako se vi oslonite na Boga, sva stvorena bića su vama na raspolaganju i služe vama kako biste došli do sreće. Osim toga, Bog kao da želi da nam se predstavi, pa kaže, On je taj koji vas blagosilja. Bog je ona zbilja, ona moć, ono beskrajno biće koje vam, bez ikakve i najmanje potrebe za vama, trajno šalje milost, daruje vam razum, daruje vam mišljenje, šalje poslanike, stavlja vam svijet na raspolaganje, a i meleci njegovi. Dakle, Bog naređuje svojim melecima da traže oprost za čovjeka, da bi vas iz tmina na svjetlo izveo. I sve to čini da bi vas izveo iz tmina, iz neznanja, iz gluposti, iz nepravednosti, iz zavisti i škrtosti, iz ogovaranja i tračanja i doveo do svjetla ljudskosti, do saradnje i interakcije jednih sa drugima, do pomaganja objavljenim spoznajama. Također, budući da naš materijalni svijet jeste svijet tenzija i konflikta, ako budete strpljivi, Bog uzvišeni kaže kakva je nagrada za to. Samo oni koji budu strpljivi bit će bez računa nagrađeni. Zato je jedan čovjek vjernik u suočavanju s problemima strpljiv, takav je i u odnosu s drugim ljudima i u odnosu sa članovima porodice, sa djecom, ocem, djedom. Ponaša se strpljivo, razumno i na osnovu načela ljudskosti.
Prema tome, pokajanje znači povratak čovjeka sebi i povratak čovjeka imovini koju mu je uzvišeni Bog stavio na raspolaganje, kako bi mogao korištenjem tog bogatstva prvo sačuvati svoj ljudski potencijal, drugo upoznati bogatstvo kojim raspolaže i treće uložiti napor u razvoj i unapređenje. Pokajanje je povratak sebi, obraćanje sebi i obraćanje Bogu. Ako Bog da, na narednim druženjima ćemo objasniti što znači obraćanje sebi i obraćanje Bogu i koji su razlozi i činioci pokajanja. Nadamo se da će nam uzvišeni Bog u ovom mubarek mjesecu Ramazanu, koji je mjesec pokajanja, mjesec ibadeta i milosti, pomoći da ostvarimo ono što je naša ljudska dužnost kako bismo ostvarili sreću. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.